Hvaljeni su si, Marija, poštovani gledatelji Laudato Televizije. Dobrodošli u još jednu emisiju Razlog nade. Cvjetnica je Nedjelja muke gospodnje. Muka gospodina našega Isusa Krista poluki. U ono vrijeme ustade sva ona svijetina. Odvedoše Isusa Pilatu i stadoše ga optuživati. Ovoga nađo smo kako zavodi naš narod, brani davati caru porez. Te za sebe tvrdi da je kriv. Christ, kraj, pilat ga upita. Ty, lisi, kraj on mu odgovori. tada Pilat reče glavarima svećeničkim i svjetini. Nikakve krivice ne nalazim na ovom čovjeku. No, ni na valjivahu, buni narod, naučavajúči po svoju počevši od Galileje pa dovde. Čuvši to Pilat, propýta se, da li je taj čoviek Galileja. Sazna da je iz oblasti herodove, poslaga Herodu, koji sam bijaše u Jeruzalemu v oných dana. A kad Herodu gleda Isusa, veoma se obradova, jer ga je već odavno želio vidjeti zbog onoga što je o njemu slušao, te se nada od njega ko koje čudo. Postavljao mu je mnoga pitanja, ale mu Isus uopće nije odgovarao. A stája jej i glavári, svečeničky i pismoznanci, obtúžujúci ga žestoko. Herod ga zajedno sa svojom vojskom prezre i smia, obúče ga u bielu halinu, i posla natrag Pilatu. Onoga se dana Herod i Pilac prijateljiše, jer prije neprijatelji. A Pilat dade sazvati glavare svećeničke, vječnike i narod, te im reče. Doveli ste mi ovog čovjeka, kao da buni narod. Ja ga evo ispitah pred vama, pa ne nađoh na njemu ni jedne krivice za koju ga optužujete. Ani Herod jer ga posla na trak Evo on nije počinio ništa, čime bi smrt zaslužio. Kaznit ću ga dakle i pustiti. I povikaše svi u glas, smakni ovoga, pusti nam barabu. A taj bijaše bačen u tamnicu, zbog neke pobune u gradu i u ubojstva. Pilat im s ponovno progovori, hoteći osloboditi Isusa. Ali oni vikahu, Raspni, raspni ga. Onim treci put rece, Ta, sto je on zlovu cinio, Ne nađuh na njemu smrtne krivice, kazniću ga dakle i pustiti. Ali oni na baljivahu iza glasa i štući da se razapne, i vika im bivala svejača. Pilatim presudi da im bude što ištu. Pusti onoga koji zbog pobune i ubojstva biješe bačen u tamnicu koga su iskali a Isusa preda njima na volju. Kad ga odvedoše, uhvatiše nekog Šimuna Cirenca, koji je dolazio s polja i stave na nj križ, da ga nosi za Isusom. Za nimi išlo množstvo svieta na posežena, koje sú plakale i narícale za ním. se okrene prema njima, pa im reče, Kšeri Jeruzalemske, ne plačite nada mnom, nego plačite nad sobom i nad djecom svojom. Jer evo idu dani, kad će se govoriti, blago nerodkinjama, utrobama koje ne rodiše i sisama koje ne dojiše. Tada će početi govoriti gorama, padnite na nas i bregovima pokrite nas. Jer ako se tako postupa sa zelenim stablom, što li će biti sa suhim? A vodili su i drugu dvojicu zločince, da ih s njime pogube. I kada dođoše na mjesto zvano Lubanja, ondje djera zapeše njega i zločince, jednoga s desna, drugoga s A Isus je govorio, O, oprosti. Ne znaju što čine. I razdjeliše među se haljine njegove, bacivši kocke. kajao je ondiena rodi promatrao. A podrugivali se i glavari govoreci, Druge je spasio, neka spasi sam sebe, ako je on kriz Boži, i zabrani. Izrugivali ga i vojnici, prilazili mu i nudili ga odstom govoreći ako si ti kralj židovski, spasi sam sebe. Abijaše i nadpis ponad njega, ovo je kralj židovski. Jedan ga je od obješenih zločinaca Pogergiva o Nisi li ti Christ? Spasi sebe i a drugi ovoga prekoravaše. Zar se ne bojiš Boga ni ti, koji si pod istom osudom, ali mi po pravdi, jer primamo što smo dijelima zaslužili, a on, on ništa opako ne učini. Onda reče, Isuse, sjeti me se, kada dođeš u kraljevstvo svoje. A on će njemu zaista kažem ti, Danas ćeš biti sa mnom u raju. Bijaše već oko šeste ure, kad nasta tama po svoj zemlji, sve do ure devete, jer sunce pomrča a hramska se zaviesa razdrie posredini, i povika Isus iza glasa, o o o, -o u ruke pre, ktoré kavši zdachnú. Kad satník vidie, to se zbýva, stane slaviti Boga. Zbýľa čoviek ovaj býjaš i kad je sa v sviet, koji se na taj prízor, vidí čo što se zbýva, vráča se sebi, se Stajahu podalje i u to svi njegovi znanci. I žene koji su išle za njim iz Galileje. Dragi zaljubljenici, u riječ Božju, nedjelja muke gospodnje, cvjetnica, snažna i moćna nedjelja sa bogatom Božjom riječi gdje zastajemo pred čitavim bogatstvom i svim onim trenucima našega spasenja, otkupljenja, sve što je Isus prošao, učinio, rekao, stoji pred nama. Mi ćemo zastati danas u ovom trenutku samo nad, nad jednim susretom od čitave ove drame, nad Isusovim posljednjim razgovorom, on i jedan od razbojnika. U istom trenutku stoje uz njega vise na križu, dovedeni su zajedno s njim dvojica razbojnika. Kako i jedan od njih govori pod istom osudom, istog života, iste i osude, iste i smrti, iste i kazne. Jedan proklinje, drugi moli. Zapanjuje snaga vjere ovog razbojnika koji se do trenutak prije ni on nije bojao, ni ljudi, a ni Boga. Ali promatrajući Isusa i njegovo trpljenje, prepoznajući u njemu pravednika, prekorava svog druga, zar se ne bojiš niti Boga, ti koji si pod istom osudom kao i on. I dolazi jedna od najljepših rečenica i jedino sveti Luka u svom evanđelju bilježi i taj razgovor pa i tu rečenicu isuse sjeti me se kada dođeš u svoje kraljevstvo u čitavom evanđelju jedino je u usta ovog razbojnika ne samo sveti luka nego svi zajedno stavili da spominje i vapije isusu zazivajući ga osobnim imenom bez ikakvog drugog dodatka isuse toliko prisnosti toliko ljubavi u tom vapaju sjeti me se vjerujem da se svi mi možemo pronaći ne samo u trenutku svoje smrti nego u svakom trenutku svoga života u tom vapaju pogledaj na me sjeti me se nemoj me zaboraviti isusov odgovor isus koji je pravednik i čitava ova muka čitavo ovo evanđelje prepoznaje i priznaje isusa pravednikom pa i sam razbojnik kaže on je pravednik Rimski časnik u Lukinom evanđelju na koncu prepoznaje i prizna Isusa pravednikom. On, pravednik, umire za nas nepravedne. Isusova pravednost jest u tome da nas uvodi u tu pravednost. Da i nas opravdava, da i nas oslobađa. I ovo otajstvo velikog tjedna u koji smo ušli upravo nas u tu istinu uvodi. Otkupljeni smo plaćeni smo, oslobođeni smo. Lukino evanđelje voli taj danas. I zapravo Lukino evanđelje počinje i završava Isusov život s tim danas. Kod Isusovog rođenja anđeli navješćuju danas vam se rodio spasitelj. A Isus završava u evanđelju s riječima ovom razbojniku još danas bit ćeš sa mnom u raju. Lukino evanđelje nekako je raspeto ovog od za vas do sa mnom. Isus se rodio za nas da bismo mi bili s njim. I to je smisao čitavog otajstva velikog tjedna. Bog je tu za nas i želi nas da budemo s njim, da budemo u njemu. Poziva nas u život. Još danas bit ćeš sa mnom. Bog je došao zato da bismo mi bili s njim, da bismo bili u njemu. Ne samo u ovom trenutku, nego u čitavom ovom danu zastanimo. Razmatrajmo tajstvo Isusove muke, razmatrajmo te posljednje događaje, posljednje trenutke Isusovog života i zajedno s ovim razbojnikom vapimo Isusu. Isuse, pogledaj na me, sjeti me se, pogledaj moj život, priznajem da sam slab i grešan, ali sam potreban tebe. Ti si Isus, ti si moj spasitelj, pogledaj name i da naša imena ostanu upisana u tvome srcu. Gospodine Isuse, raspeti. Zastajemo danas u nedjelji Tvoje muke pred otajstvom Tvoga križa, otajstvom osude, odbacivanja Tebe, našega Boga, izvora i temelja života ali želimo stati uz one koji te prepoznaju i prihvaćaju, koji vapiju, možda i u nekakvim posljednjim trenucima, sjeti me se, Isuse, sjeti se moga života, pogledaj na me i daj nam čuti, čuti tvoju riječ koja govori još danas. A to tvoje danas nije samo jedan trenutak, nego je tvoja prisutnost da budemo s tobom da Tvoje kraljestvo zaživi u našem životu, već danas i ovdje, u mome srcu, u srcu svakog ovog našeg slušatelja i gledatelja, Uđi Isuse po svome križu, po otajstu svoje muke, smrti, a i uskrsnuća prema kojem idemo, uđi u naše živote. Poštovani gledatelji Laudato televizije, bila je ovo još jedna emisija Razlog nade. Bila vam blagoslovljena ova cvjetnica, nedjelja muke gospodnje, neka otajstvo križa i naše spašenosti raste u životu svih vas. Ostanite i dalje uz program Laudato Televizije. Hvala Isus i Marija.